Za Narod HR govori zastupnik Miro Bulj. Zastupniče, najava donošenja novog zakona o sjemenu izazvala je mnoge polemike. Hoćete li podržati navedeni zakon i je li zakon u interesu hrvatskih poljoprivrednika? Apsolutno, zakon je protiv hrvatskog sela i seljaka i kojim se uništava domaće autohtono sjeme i time se pogoduje uvoznim lobijima i velikim multinacionalnim kompanijama koje su već ovladali preko 80% svjetskog tržišta sjemenom, a sjeme koje imamo sada je zalog za budućnost, a ovako pretvaraju nas uvozni lobiji preko hrvatske vlade Andreja Plenkovića, ministrice žele nas stvoriti ovisnima i ovo malo OPG-ova, to jest malo na selu što je ostalo ljudi, preko 100.000 OPG-ova je ovim ugroženo uništavanjem autohtonog domaćeg sjemena gdje ga želi da ide na novim prijedlogom zakona na doradu, a to je nemoguće u Republici Hrvatskoj i da ga se modificira da bi uopće bio na tržištu, što znači i ovo malo što je ostalo našeg sjemena na selu želi se uništiti, a moram kazati da je osnovno ljudsko pravo našeg sela, našeg seljaka da ima svoje autohtono sjeme koji bi morao biti hrvatski brend, koji bi morao biti ulagati u OPG-ove. Bez ojačavanja sela i seljaka nemamo bogate Hrvatske, a ova vlada očito želi ovim zakonom pogodovati multinacionalnim kompanijama, GMO proizvodima, tako da ćemo imati pomidore kao koje za 2 godine morate igrati s njima tenis, uvijek su iste. Znači, nema više, ako ovaj zakon prođe, i zato sam danas tražio, ne danas, odmah je bilo u javnom raspravi, na brzinu je to provuklo, kroz javnu raspravu, gdje se protive priko stotinu udruga poljoprivrednih, priko 18.000 potpisa su prikupili naši seljaci koji se bave sa poljoprivredom, što znači ovaj zakon je grobar za njih čavao u lijes hrvatskog sela, jer ovo je uništavanje autohtonog domaćeg sjemena da bi uvozni lobiji pogodovali stranim multinacionalnim kompanijama koji su ovladali sjemenom i hranom, a to su uglavnom GMO proizvodi koji su tretirani glifosatom i koji su modificirani ko zna na koji način, a ovako se uništava zdrava, domaća proizvodnja i hrvatski seljak. Sjeme je najbitnije za hrvatsko selo i sada kada nismo samodostatni, kada 50% uvozimo nekih proizvoda i 80%, nekih 100% uvozimo poljoprivrednih proizvoda, kada nismo samodostatni, sada ići uništiti i ovo sjemena što je ostalo, jer danas na tržištu već su ovladale multinacionalne kompanije sa 80% sjemena je iz njihove režije. A modificirati člankom 6 ovoga prijedloga da se ide dorađivati to sjeme, gdje će ga seljak dorađivati, gdje će kumpir Ličanin prevoziti i voziti da mu ga oni modificiraju da mogu upotrijebiti to za tržište. Znači ovo je u biti zabrana i zato sam tražio od prvoga dana kad se pojavio taj katastrofalan zakon za hrvatsko selo i autohtono sjeme da se povuče iz procedure. Danas je Odbor za poljoprivredu na kojem ću naravno sudjelovati. Zastupniče, hvala lijepo. Hvala vam.